Idemo zvati na telefon gospođu Kajganu, tako se gospođa preziva, iz mjesta Volonder, da blagoslovimo kuću telefonom. Molim. Dobar dan, poštovanje, hvaljen Isus, gospođa Kajgana. Da. E, poštovanje, ovdje je župnik Kosić, imate minutu. Da. Evo ovako, gospođo, ove godine smo krenuli sa blagoslovljenjem domova i kuća nešto ranije i to ćemo ove godine zbog velikog interesanta broja naših župljena raditi telefonski u trajanju od minutu i pol, tri, pet, sedam i devet. Za koju minutažu ste? Oprostite, pa naš župnik nama sveti kuće. Da, ali ove godine, nažalost, to neće biti moguće zbog velikog broja koji su se javili i to ove godine radimo sa našom automatskom sekretaricom. Oprostite, ja ću razgovarati sa svojim župnikom. Ne, ali župnik mi je rekao da vas nazovem gospođu Kajgana. Vi ste gospođa Kajgana? Da. E, znači, župnik će doći kod vas, ali sad imamo, novo smo uveli u zakon, o crkvi da ide prvo telefonski nekoliko tjedana prije njegovog samog dolaska u vaš dom. Da. Evo, jeste spremni? Jesam. Ispusti se gospodin na zemlju. Hoda on zemljom i sretne dva čovjeka te ih pita. Zašto hodate tamo? Gdje idete? Gdje ste krenuli tako sami? Halo?